Nekoliko puta smo prilikom našeg portala, odnosno putem našeg portala, imali priliku gledati i slušati gospodina Vladu Marušića, čelnog čovjeka Udruge zaboravljenih branitelja u Županiji Zapadnohercegovačkoj. Vlado je, evo, kao što vidite, ponovno naš gost, sugovornik, a povod ovog današnjeg susreta i razgovora je jučerašnji jedan sastanak koji je održan u Grudama kod županijskog ministra branitelja gospodina Mladena Begića, a Vlado će nas o svemu više informirati. Pa evo, Vlado, odmah za početak, o kakvom je sastanku bila riječ i što je se događalo u Grudama? Pa to, ljudi su upoznati s ovih prostora, ko smo mi i što smo mi, znači zaboravljeni branitelji, da se ne vraćamo o kronologiju događanja. Znači, naša intencija težnja je bila da se mi sastanemo sa svim predstavnicima udruga proisteklih iz Domovinskog rata na području ŽSG. To smo željeli od svoga početka, osnutka. Jer primijetili smo da postoje neki disonantni tonovi između nas i njih, ili su ubačeni, ili su stvarni, ali najbolje je za stolom vidjeti kakvi su to tonovi, o čemu su radi. Pa smo išli u ministra Mladena Begića i ponudili mu taj vid sastanka s njima, gdje je bio i on normalno kao neki mentor, uglavnom isključno smo tražili da i on bude prisutan na tom sastanku. On je nama odmah dao jednu svoju sugestiju, ne morate uvažiti, ali on kaže, ja bih volio da vi obavite najprije bilateralne razgovore sa svima od njih, pa bi onda jedan priličili sastanak u njega. A glavni povod je bila ona rezolucija branitelja za taj sastanak. Rezolucija branitelja iz Viteza koju su pisali 9 braniteljskih udruga s područja federacije, počeo ti muslimanski i neki hrvatski udruga. I u toj rezoluciji su navedeno ukratko diskriminacija branitelja na području federacije. Jer evidentno je i to svak živ zna kako svi branitelji nisu u jednakom položaju, kako su neki diskriminirani, bez obzira na taj predznak muslimanski i hrvatski. Znači, branitelji koji nisu ostvarili nikakva prava. I kad smo mi obavili razgovore, praktično 99% ovih udruga proisteklih iz Domovinskog rata na području ŽSH, čiji nam je spisak dao gospodin Begić, mi smo priličili sastanak jučer u 11 sati u Ministarstvu branitelja. Odazvali su se 95%, opravdano nisu mogli doći ispred Bušića, Duspara, iako je rekao izvijeste me, ovaj naš čovjek sluša je onaj, njemu prije to rekao izvijeste me, i nije iz postovi Munje, specijalne policije, nismo s njima uspjeli uspostaviti kontakta. Međutim, ovi svi glavni i nisu još bili ispred udruge obitelji poginuli zatočeni branitelja gospođe Ivanke Ljubić, oni su to opravdali jer odreći sabor 9.12. pa nisu mogli, kako su rekli, prije sabora davati istine odluke, već su morali to na svom saboru iznijeti te neke svoje stavove, pa da bi dalje. Iako su oni isto s nama razgovarali prije sastanka s Begićem. I znači, ovi svi ostali su bili na tom sastanku. Prije svega, ja bi ovdje opet omenio, ne samo jednom, nego uvijek, da je ministar Mladen Begić zaista branitelj, ministar svih branitelja na području ŽSH i jednako tretira sve udruge proistekle iz Domovinskog rata na području ŽSH. I juče i uvijek smo se i prije uvjerili, znači, da čovjek ne diskriminira ni u kom pogledu ni pojedinca branitelja ni udrugu. Bilo komu da što god treba, bilo šta udruge treba, on u okviru svojih mogućnosti koje nisu velike čini i radi iznad svojih mogućnosti. Znači, svi od nas što smo bili, niko njemu nema šta reći. To ja javno govorim pred ljudima. Znači, to je ministar svih branitelja i svih udruga s područja ŽSH. E sad, napravili smo neki dnevni red. Mi smo bili inicijatori održavanja tog sastanka, znači naša udruga s područja branitelja. Pa sam ja tako neki dnevni red napravio 5 točaka, gdje je prva točka bila izglasavanje i raspravljanje o onoj rezoluciji branitelja. Druga točka je bila izjednačavanje svih prava branitelja i svih udruga na području ŽSH. I bila je točka treća, kako smo mi predložili da bi naš član ušao u vijeće branitelja pri HNS-u, član udruge zbora branitelja. I četvrta točka, kako bi trebala svaka udruga sačiniti spisak svojih nezaposlenih, zdravstveno i socijalno ugroženih članova i koje spiskove bi mi svi dostavili na mjerodavne institucije u Županiji i Federaciji kako bi se dosljedno provodio zakon
o pravima branitelja federacije, objavljen službenim novinama federacije 33/04. A mi smo mišljenja kako je taj zakon idealno napisan, skrojen po mjeri svih branitelja u federaciji i kad bi se on dosljedno provodio, ne bi bilo problema, ne bi bilo nezadovoljnih branitelja. A jedna od stavki, ukratko iz tog zakona, stoji kako branitelj ima prednost pri zapošljavanju pod jednakim uvjetima. Međutim, svjedoci smo kako branitelj nema jednaka prava pri zapošljavanju. Znači, kad se objavljuje javni natječaj u našoj županiji, to znam pouzdano, nigdje se ne spominje učešće u obrani ovih prostora od Bosne i Hercegovine, kako to već neko tretira tu problematiku. Znači, o tim smo svim točkama raspravili. I na koncu, da ne idemo sad u detalje svake točke, ministar Begić i mi svi smo donijeli kao jedan zaključak da su stavovi iz te rezolucije zamišljeni za višu razinu postupanja. Dakle, na području federacije i prema federalnom parlamentu. I konačno smo se složili kako postoje te krovne udruge koje sebe vole zvati krovne temeljne, kako su one već stabilne u svom djelovanju, postupanju i ta politika naša i muslimanska i da mi moramo djelovati preko ti naših krovnih udruga u tim svojim krupnim zahtjevima jer njihov se glas bolje čuje jer su već dobro startali za razliku od nas. Pa ćemo mi djelovati, znači, kao udruga za borbu protiv branitelja, kako smo i djelovali do sada, ali ćemo u nekom vidu suradnje s ovim jakim temeljnim udrugama i kroz politiku ići na guranje onog našeg prijedloga zakona vezano za braniteljski dodatak. Međutim, nama je jučer, svima nam je na uvid dao gospodin Begić prijedlog izmjena dopuna zakona o razvojačenim braniteljima koji će ići uskoro u parlamentarnu proceduru Federacije Bosne i Hercegovine. Ja sam taj zakon sinoć prelistao i vidio i mi smo odlučili, to smo sugerirali i ovom ministru Begiću, kako ćemo mi kroz amandmane na taj zakon preko kluba zastupnika u parlamentarnoj skupštini federacije pokušati brže i lakše ishoditi naš zahtjev za braniteljski dodatak. Iako smo mi već napravili taj prijedlog zakona, on je u vladi federacije već na stolu, pokušat ćemo i na taj način ne bi se prije dočepali našeg prava, znači prava na braniteljski dodatak koji smo zastavili na zakonu 6 maraka, mi se zna rata prva crta bojišnice. Dalje. To je dakle naš stav koji nećemo stupiti i nećemo odustati. A što se tiče drugog vida, onog našeg zahtjeva, temeljnog, znači taj pravo na braniteljski dodatak, zdravstvenu zaštitu, jučer smo se ponovo utvrdili kako ministar Begić stoji na stanovištu, kako treba pomoć da se osiguraju branitelji koji nisu osigurani ni po kom osnovu u županiji Zapadno Hercegovačkoj. A imamo zaista branitelja, nije to neka ogromna cifra. Koliko ih ima? Tako. Pa, nismo uredno vodili evidenciju, međutim, ja da vam pošteno kažem, preko ministra Begića pomogao sam trojici da se osiguraju zdravstveno osigurani, ovi naši društvo, neku su cifru veću, međutim, ja nisam htio previše dodijavati ministru vezano za to, zbog tih sredstava i tako dalje, ako postoji ikakva druga mogućnost da se ljudi osiguraju zdravstveno. Znači, preko ministarstva branitelja ima zakon o opštim pravima branitelja ŽZH koji je predvidio sve mogućnosti kako se može neko zdravstveno osigurati, ja nisam htio dodijavati, ali zaista vidjeli smo jučer da ministar je voljan, ako čovjek zaista nema nikakve mogućnosti da se zdravstveno osigura u ŽZH, da ga se osigura preko ministarstva branitelja ŽZH i To smo i se jučer utvrdili, dakle, u tim razgovorima i to. I na koncu, kad smo mi to sve i te raspravili, te sve točke i tako dalje, mi smo rekli kako je ovaj sastanak jedan pomak u svemu što je bila naša težnja od samog početka, da se upoznamo, da vidimo, mi smo branitelji svi u jednakom položaju, ne može niko biti diskriminiran zato što ne pripada nekoj udrugi proistekloj iz Domovinskog rata. Znači, branitelj je branitelj. Tu su bili i PTSP-ovci, gospodin Stanko Škrovo, ja imam poseban senzibilitet prema toj udruzi osoban, jer s takvim ljudima se sreće i ta cifra se kreće, kako je Škrovo jučer rekao, oko 400 takvih pripadnika oboljelih od PTSP-a, a mišljenja sam kako je ta cifra mnogo veća iz razloga jer mnogi ljudi, branitelji, ne žele se uključiti ni u jednu drugu, pa čak ni u PTSP, ni u HVIDRA-u,
demobilizirane, jednostavno imaju svoj neki ponos, računaju ako uđu u tu neku udrugu, eksponirat će se na način koji mu neće biti odgovarajući u javnosti. Ali ta udruga je za mene jako bitna i važna jer dosta ljudi ima i nosi te psihičke traume poslije rata, ali vješto skrivaju, a neki nevješto. I prema tome oni, to je i svjestan i gospodin Škrovo i ja mu se divim, jer on se susreće svakodnevno s takvim ljudima na terenu. Dobro, što se tiče samih vaših daljnjih aktivnosti, što bi bio sljedeći korak? Hoće li se ići na neki novi pokušaj razgovora sa federalnim ministrom, gospodinom Salkom Vukvarevićem, ili što planirate napraviti? Evo ovako, znači, isto moramo ljudima reći da ljudi znaju, ljudi vole znat. Naše rukovodstvo uže, na čelu sa Dragom Vrbovcem, Franjom Hrstića, u dogovoru je sa ovim federalnim našim udrugama na nivou federacije, iz Viteza i Seljaka i tih, donijeli su neki stav. Ovdje smo u rezoluciji napisali ispunjenje ovih zahtjeva, dali smo uvjet do 1.1.2016. Međutim, činjenično stanje je tako da to neće biti naši zahtjevi izrealizirani do 1.1. i bit će neki prosvjed nakon nove godine u Sarajevu od užeg rukovodstva zaboravili branitelja s područja federacije. U kolikom broju, to ne možemo u ovom trenutku reći, ali bit će broj vjerovatno prikladan, simboličan, da ovi vlast federaciji Bosne i Hercegovine vidi s kakvim ljudima ima posla. To će biti sigurno, a to ne možemo tražiti i očekivati od ovih udruga koji su iz Domovinskog rata da se pridruže tom prosvjedu na području ove federacije, jer mi smo inicirali tu rezoluciju i mi je moramo i poštivati. I prema tome, bit će neki mirni prosvjed u Sarajevu poslije nove godine, a što se tiče dalje aktivnosti, sljedeći potez je, ja ću napraviti amandmane na ovaj zakon o razvojačenim braniteljima u federaciji koji će ići uskoro u parlamentarnu proceduru i lobirat ćemo sve političke klubove političkih zastupnika u parlamentu federacije, znači i HDZ, i SDA, i BOS, i DF, sve ćemo ih kontaktirati i onda ćemo odista znati na čemu smo. Jer svi ti klubovi zastupnika kad dobiju naše amandmane, baš ćemo vidjeti hoće li progurati taj naš zakon. A u onom zakonu i svakom zakonu ovog svijeta, na kraju, stoji financijska konstrukcija toga zakona. Evo sad to ću ja sada, ovdje imam taj zakon, ovdje su oni krojitelji ovog zakona na kraju znači naveli, kako će provedba ovog zakona koštati 5 milijuna maraka. Znači zakon o pravima demobiliziranih branitelja, članova njihovih obitelji. Znači naveli su u tim izmjenama i dopunama da ćemo puštati 5 milijuna maraka. Kad mi naše amandmane ubacimo u ovaj prijedlog zakona, on će koštati nešto više, neće to biti ogromna cifra, imajući u vidu kako mi baratamo sa točnim brojkama branitelja, zaboravljenih branitelja. Neće to biti cifra velika, ali nikad novac nije bio problem ako se on transparentno troši i pravilno troši. Jer novca u federaciji ima za sve kategorije branitelja, samo trebalo bi ga transparentno podijeliti. Ovo je jedna informacija što se tiče toga, u četvrtak je u Mostaru održana sjednica federalne vlade i kako je tu navedeno, za razdoblje od 1. do 9. mjeseca ove kalendarske godine, proračun federacije, odnosno prikupljena sredstva su za 248 milijuna maraka veća nego za isto razdoblje prethodne godine, pa valjda iz tog iznosa se nešto može dodatno i za branitelje odvojiti. Ja sam taj podatak baš nedavno vidio na tim portalima, da je proračun povećan i sad se postavlja pitanje ako ne bi moglo biti za nešto novca, evo ovdje je navedeno 5 milijuna plus ovaj naš braniteljski dodatak, ako ne bi bilo novca dovoljno za ove kategorije branitelja, onda ne znam koju svrhu bi trebalo, otići tamo neke srednjovjekovne viteze, osnivati udruge i neke zaštite okoliša, oni dobijaju te novce. Ako branitelji koji su dali svoje najbolje godine života ne mogu dobiti barem mali dio onoga što im pripada, onda država je jadnija nego teža, ta država. Dobro, evo, na ovaj način bi mogli završiti ovaj razgovor, ili imate još neku poruku na kraju? Imam poruku, znači, za borave branitelje ukratko i sve ove koji će gledati i slušati ovaj prilog. Dakle, ova udruga neće odustati od svojih ciljeva. A ono u čemu mi moramo biti dosljedni je sljedeće. Dva, znači, cilja imamo, braniteljski dodatak 6 maraka,
po mjesecu provedenom u učešću u ratu u Bosni i Hercegovini, neovisno da li je radi i da li je ostvario mirovinu po osnovu rada. I druga stvar, zdravstvena i socijalna zaštita svih naših članova. Znači, kad osiguramo braniteljski dodatak i osiguramo da svaki naš branitelj koji nema zdravstvene iskaznice, ni po kom osnovu propisanom zakonom o dopunskim pravima branitelja u ŽZH, nema zdravstvene iskaznice, neometano, bez problema, može se obratiti našem ministru kako bi ishodio i dobio tu zdravstvenu iskaznicu, mi istog trenutka glasimo udrugu i okrećemo se drugom vidu, a to je braniteljska zadruga, kroz koju zadrugu ćemo mi ući i uključiti naše članove da rade i da zarade, a tu smo u projektu Smilja, ljudi znaju, pratili su po portalima, znači nam je cilj da prebacimo naš vid djelovanja na braniteljsku zadrugu u kojem bi naši branitelji se ujedno rehabilitirali i ponešto zaradili, što je osnovni smisao našeg svog djelovanja, znači rehabilitacija i usputna zarada. Gospodine Marušiću, hvala još jednom i puno sreće u vašim daljim aktivnostima. Biće.